Zna li ko će ko sam ja? Damir Nikšić. Ili moram da se predstavljam? Damir Nikšić. Znači, čitava se kampanja predizborna bazira na tim nekim predizbornim obećanjima. 100.000 radnih mjesta, 200.000 radnih mjesta. Ja sam primijetio jednu evoluciju obećanja. Nisu više oni ludi da obećavaju previše. Ja. Nova je taktika sada. Znaš, ti ne možeš sada obećati, ne znam, milijun radnih mjesta, ne možeš, pa nećete nikom povjerovati. Znači, odmah si u startu izgubio izbore. Ako previše obećaš, znači nisi realan. Ti moraš obećati nešto što je realno. Eto, neki 3.000 radnih mjesta. Znaš, najto čuje, pa dobro, 3.000 radnih mjesta, frajer je realan, Bačović. Frajer je realan, šta hoćeš, ma više, tri, za uvare 3.000 radnih mjesta, ba. Ovaj drugi kaže, Boga mi, ja, naš, mrka kapa, ja vam obećavam jedno 1.000 radnih mjesta i to vam je od mene. Ovo je realnije, Bačović. Ovo je realno 3.000 radnih mjesta, 1.000 je realnije, ba. Bolje min radnih mjesta u ruci, nego 3.000 radnih mjesta na granu. Osim ako se ne radi, recimo, da bereš neko voće, sezonski rad, neki ovo, ono. I hajde, znaš, ali ovaj se pojavio kao, ovo, Boga mi, ne mogu ni milj radnih mjesta obećati, ja ću obećati jedno 500 radnih mjesta, pa ti vidi. Znaš, ima i to smisla. Dobro je 500 radnih mjesta, pusti ti 3 milje, pusti milju, nek se nas 500 zaposli, dobro će biti. To je 500 familija. Potroje familije, to je milj i pol ljudi živi. Ovaj opet dođe kao, ja vam ni to ne mogu obećati, ja ću obećati jedno 100 radnih mjesta, to, evo ga, ovaj je najrealniji, ovaj zna šta priča. Ono, pa vidiš ti kakva su vremena, pa vidiš ti džez, vidiš kakva je ekonomija, ma svijet propadava. Ko će obećati 3 milije radnih mjesta, 2 milije radnih mjesta, kakvi besta, ba daj stoj, ba ovako. To ti 300 ljudi si zbrinuo. Realno. Ova jedan dođe, pojavi se kao, ja vam ni to ne mogu obećati, ja ću jedno 50 radnih mjesta, to vala i budala naše. Fakat jest tako, nek nas 50 zaposli, u administraciji nek nas zaposli. Dobro, izmisliš 50 radnih mjesta, izmisli. Na budžet nastaviš i svima dobro. Pa što ćemo vidjeti ko će, razumiješ? Možda ćeš biti ti, možda će biti ja, možda će tvoje dijete biti, možda će moje dijete biti. Ne zna se, ali zato je 50, 100%, 50. Znači zagarantovan. A mi glasat, pa ćemo vidjeti. E kad ga izglasaš, poslije mjesec, dva, tri, hajde bi. Pa neće odmah, znaš, navaljivat sad ako ne znam ja sad, kod ja nemam od čega živ. Pa 4, 6 mjeseci i pol godine, godinu, ma neću, hajde da smijetam, tamo vamo, 2 godine prođe. Pa bil ga, ne bil ga, znaš, čovjek će se sjetiti ono što je obećao 50 onih radnih mjesta, ta. Ma na kraju kad skontaš, bolam za 50 radnih mjesta, ma bježi, bol, ma nije mi o glavu, razumiješ? Šta je 50 radnih mjesta, ba? Ja si, kaže, zapeo za 50 radnih mjesta, ba, šta je to? Ništa. Nula. Nula. 50 radnih mjesta, šta me moriš? Pa jest, ono, kad skontaš, šta je 50 radnih mjesta. Tako da, ovaj, znaš, na kraju sve bude u redu, to ti ta nova taktika. Nemoj puno obećaš, obećaš malo, pa i kad ne ispuniš, šta, nisi nešto puno prevario. Zna li ko će ko sam ja? Damir Nikšić. Ili moram da se predstavljam? Damir Nikšić.